Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112, a mi ćemo danas govoriti o navigaciji na avionu FA-18C. Ovaj avion ima nekoliko navigacijskih sustava koje može koristiti. Prvo su 3 sustava koje spadaju u kategoriju takozvane radio navigacije, što znači da koriste eksterne radio stanice, odnosno farove, koje emitiraju neki signal i onda se pomoću njih možemo orijentirati, to jest možemo odrediti svoju poziciju u odnosu na njih. To su sustavi ADF, TACAN i ILS. Osim njih imamo inercijalni navigacijski sustav koji je primarni koji koristimo na ovom avionu i imamo još i satelitski GPS. Prvo ćemo krenuti sa ovim najjednostavnijim, a to je ADF sustav. Stavit ćemo u aktivnu pauzu. Znači, da bismo se orijentirali prema nekoj od ADF stanica, odnosno farova, moramo i prvo naći. Odemo na F10, mapu i sad tu vidimo nekakve simbole. Ovo ovdje su TACAN stanice, one nas za sad ne zanimaju, ali imamo ovdje konkretno jednu koja nas zanima. Evo vidimo da je njena frekvencija 108,6 MHz. Kao prvo, malo ćemo pojačati kontrast ovog lijevog DDI monitora. Zatim ćemo stisnuti ovaj srednji gumb 2 puta i ovdje odabrati opciju HSI, Horizontal Situation Indicator, odnosno pokazatelj horizontalne situacije. Njega imamo po defaultu uključeno i na ovom donje ekranu u boji, ali ovdje gore ga je nekako jednostavnije pratiti jer je više. Ovo ovdje je simbol našeg aviona. Ovo su brzine, znači prava brzina true speed i brzina iznad tla. Ovo je smjer u kojem se avion kreće, znači otprilike u smjeru istoka. I sada ćemo aktivirati ADF. S pomoću ovog prekidača možemo birati hoćemo li ADF koristiti na radio uređaju COM1 ili COM2. Svejedno je, može biti recimo COM1. Sada ćemo ovaj kotačić okrenuti da bude na M položaju, odnosno ručni unos. I unosimo 108.6. 1.0.8.6 i još 2 nule. Enter. Evo sada vidimo da je uhvatili smo nekakav signal. Čujemo i njegovu šifru u Morzeovoj abecedi i vidimo da se tu pojavio ovaj kružić. Kružić nam pokazuje u kojem smjeru se radiofar nalazi u odnosu na nas, znači s desne nam je strane. Ako se želimo navesti na nju, morat ćemo zaokrenuti u desno. Evo, otpuštamo pauzu. Nemamo znači nikakve podatke o dometu, već isključivo o smjeru. Kada smo zaokrenuti, ona ne pokazuje baš precizan smjer. Evo sada vidimo da se kružić naglo vrti, rotira se, što znači da upravo prelijećemo preko stanice. Znači evo sada je točno iza nas, što znači da smo preletjeli stanicu i to je zapravo jedina metoda s pomoću koje možemo otkriti udaljenost u odnosu na stanicu. Kad se zavrti, znači da smo ju prešli.
Sada ćemo se pozabaviti TACAN navigacijom. TACAN je skraćeno od Tactical Air Navigation. To je jedan sustav koji koriste zapadni vojni avioni. Ove stanice se prvenstveno nalaze na aerodromima, mogu se nalaziti na nosačima aviona, odnosno nalaze se uglavnom na nosačima aviona, a vrlo često i na zrakoplovnim tankerima. Pogledat ćemo situaciju na karti. Znači, nalazimo se tu negdje u blizini Las Vegasa i želimo naći TACAN stanicu zrakoplovne baze Nellis. Vidimo njezin simbol ovdje. Znači ima TACAN. Ako kliknemo na oznaku baze, onda ćemo vidjeti da je to kanal 12X. Na ovom UFC panelu prvo odaberemo TACAN. Zatim ga uključimo. Unesemo vrijednost 12, X je već podešen odabran ovdje, nakon toga Enter. I sada vidimo da je sustav uspio locirati položaj TACAN stanice. Vidimo da je ovdje. Nalazi nam se s lijeve strane. Ako sad odaberemo još ovu opciju tu, znači ovaj TACAN da je okružen, i onda smo odabrali TACAN kao primarnu navigaciju i sad smo tu još dobili neke dodatne podatke. TACAN stanica je u smjeru 305, udaljena je 17 nautičkih milja. Ako bismo prema njoj išli ovom brzinom, došli bismo za 2 minute i 38 sekundi i ovo je njezina oznaka. Također ćemo vidjeti i ovdje na ekranu da nam je s lijeve strane, znači ovo je oznaka smjera u kojem je TACAN. Skrenemo u lijevo i kad ovo dovedemo ispod ovog trokutića idemo prema stanici. No međutim sada ćemo još malo zakomplicirati. Ako recimo ne želimo prići TACAN stanici iz bilo kojeg smjera, već iz nekog točno određenog smjera, recimo da budemo poravnati na pistu, onda to možemo učiniti s pomoću ove opcije Course. Tu imamo prekidač s pomoću kojeg možemo birati kurs. I sada vidimo da se oko simbola TACAN stanice vrti ova strelica. Kako izabrati točan smjer? Da vidimo da zračna baza Nellis ima piste iz dva smjera, znači jedan je smjer 30, pista 3 odnosno 30 stupnjeva i smjer 21 odnosno 210. Recimo da želimo doći iz ovog smjera, znači na pistu 3. Ne mora značiti da je pista 3 točno po 30 stupnjeva. Možemo izabrati ovaj ruler pa onda držati desni gumb od jednog do drugog kraja i vidjet ćemo da je to zapravo oko 39. Ovdje u ovom smjeru vidimo trenutno odabrani kurs. Kada ga držimo par sekundi, ovdje će se pojaviti CSL, odnosno Course Select. Znači, odabrat ćemo 3.9, Enter. I sada vidimo ovaj smjer u kojem se otprilike pruža pista. Mi smo s desne strane, znači morat ćemo zaokrenuti u lijevo, pa onda ovako u nekakav S da bismo presreli ovaj radijal, odnosno smjer. Sad tu na head-up displeju također vidimo još dodatnu simboliku. Ovo ovdje je TACAN stanica, ovo je smjer iz kojeg želimo doći, a ovo je odstupanje. Znači što bliže budemo stanici, to će se ova točka više približavati. Otpuštamo pauzu. Možemo pratiti situaciju i na head-up displeju i dolje na ovom lijevom DDI-u.
Sada idemo otprilike paralelno, ali u kontrasmjeru, onda ćemo naglo zaokrenuti desno i doći na željeni smjer. Naravno, u stvarnosti bismo ovo sve izvodili sa puno većih udaljenosti i ne sa ovako oštrim manevriranjem. Ali to je samo ovako da otprilike demonstriramo princip. Evo, pista Nellis je, odnosno zrakoplovna baza Nellis je ispod nas i preljet ćemo ju točno poravnati na pistu. Ovdje vidimo udaljenost od Takan stanice, znači sad smo još na nekakvih malo više od 1 milje. Imamo zatim sustav ILS, odnosno Instrument Landing System, sustav za slijetanje po instrumentima. To nije onaj standardni koji se nalazi na aerodromima, već koristi se samo pri slijetanju na nosače aviona. Za početak na ovom HSI-u ćemo odabrati ILS ovdje. Zatim idemo na UFC panel, odaberemo ILS. Upalimo ga on i unesemo kanal broj 10. Enter. Kako ćemo znati koji je kanal? Pa ako smo sami radili misiju, onda ju moramo ručno definirati. Ako ne, onda ćemo vidjeti u onom briefingu na početku podatke o nosaču aviona i obično njegovom takanu ILS-u. Ako vam je to promaklo, možete stisnuti lijevi Alt i B da ponovo vratite briefing na ekran. Evo sada vidimo da se pojavila ova zasad samo vertikalna linija, kad se malo približimo pojavit će se još i horizontalna, koja će nam pokazati gdje smo na onom glide slope-u, jesmo li previsoko ili prenisko. Zasad vidimo da moramo malo u desno. Puštamo pauzu. U osnovi moramo loviti ovu liniju, znači kad nam se pozicionira ovaj velocity vektor na nju, onda znači da smo ga točno ulovili. Sada će uskoro početi se kretati u lijevo, tako da ju opet moramo loviti. Ovo nije baš jako jednostavno i zapravo koristi se jedino kad imamo nekakvu situaciju loše vidljivosti. Evo sada smo dobili vertikalnu liniju. Nećemo pokušati sletiti, već samo nekako sad će opet krenuti oštro u desno. Znači, previsoko smo i naravno u ovoj situaciji bi se bilo zapravo lakše pozicionirati vizualno, ali ako je jako loša vidljivost, onda možemo koristiti ovaj ILS.
Imamo zatim takozvani inercijalni navigacijski sustav koji je ujedno i primarni sistem koji se koristi na Hornetu. On za razliku od ove radio navigacije ne koristi nikakve vanjske odašiljače, odnosno farove po kojima se orijentira, već je potpuno neovisan. Prvo se definira početna točka na kojoj se avion nalazi, zatim sustav pomoću uređaja kao što su žiroskopi ili akcelerometri mjeri koliko se avion odmaknuo od te početne točke, u kojem smjeru, i tako se orijentira. U videu o pokretanju smo pokazali kako se pali, odnosno pokreće ovaj sistem. Sad ćemo samo na brzinu ponoviti. Znači prvo ga postavimo u položaj CV ako smo na nosaču, to je dok smo na tlu. CV za nosač, GND za kopnenu pistu. Ovdje će se zatim pojaviti opcija Stored Heading koju odaberemo sa ovim gumbom. Nakon otprilike minute i pol ovdje ćemo imati vrijednost 0.5 OK, što znači da je sustav poravnat, i nakon toga prebacimo na ovaj In-Flight Alignment ako su uvjeti takvi da imamo GPS na raspolaganju. Ako ne, onda ovaj nav. Znači, ovo je mod u kojem GPS dodatno korigira inercijalnu navigaciju, jer glavna mana inercijalne navigacije je što nije jako precizna. Nakon određenog vremena leta, što je dulji let, to postoji veće odstupanje. Nepreciznost se povećava. Također ako smo recimo imali nekakve oštre manevre sa velikim G silama, to još dodatno negativno utječe na preciznost. Ovdje opet imamo HSI odabran i sad su tu nekakve razne opcije. Ovdje imamo opciju POS, odnosno koji od sustava će biti primaran za određivanje pozicije. INS, takan, Air Data Computer ili GPS. Sa ovom opcijom HSI vraćamo se unatrag. U pravilu koristimo INS. Tu ne treba nešto mijenjati. Update je opcija koja mislim da trenutno nije funkcionalna. SCL je scale, odnosno skala. Njome određujemo koliko daleko se prikazuje, koliko udaljenost prikazujemo na ovom pregledu. 160 je najviše, 5 je najmanje. Ovdje vidimo nultu navigacijsku točku, to je početna točka koja je uvijek nulta i odmaknuli smo se od nje nekakvih 1,5 milju. Ova opcija ovdje, Mark, za sad nije funkcionalna. Ona nam omogućuje da trenutnu poziciju aviona definiramo kao navigacijsku točku, nekakvu dodatnu. Data nam daje nekakve dodatne podatke i mogućnosti, na to ćemo se vratiti malo kasnije. Waypoint. Ako odaberemo ovu opciju, onda smo navigaciju pomoću tih navigacijskih točaka u INS sustavu odredili kao primarnu. Sa ovime ovdje biramo trenutne navigacijske točke. One mogu biti definirane ili kroz editor misija, a možemo ih čak i ručno unašati pomoću ovog panela. Trenutno imamo 4 točke koje su odabrane u editoru. Nulta je početna. Sad gledamo točku 1. Nju trenutno ne vidimo s obzirom da se nalazi na 13 milja, znači moramo skalu vratiti na nekakvih recimo 40. Sad vidimo, znači točka 1 je ovdje ispred nas. Ovdje gore imamo podatke. U smjeru od 44 stupnjeva je, znači letimo točno prema njoj. Udaljena je 13,3 milja. I došli bismo do nje za 2 minute i 1 sekundu. Ova opcija Waypoint Designate omogućava nam da određenu točku proglasimo metom. Sada se tu pojavilo TGT, odnosno Target, i ovaj waypoint, odnosno točka, sada ima ovaj romb. Ako isključimo ovo TGT, onda se vraćamo i ona opet postaje obična navigacijska točka. Ova opcija Sequence pokazuje nam gdje se nalaze sve navigacijske točke koje vidimo u ovom dometu. Znači ovo je jedinica, dvojka, trojka i četvorka i pokazuje
linije između njih. Imamo sequence 1, to je slijed točaka koji je definiran u početku, ali možemo odabrati još i dve nekakve dodatne sekvencije ako želimo. Znači ovako zorno vidimo kako bi trebala ići naša putanja. Ovdje imamo opciju Course Select. To je moguće napraviti i na ovim običnim navigacijskim točkama. Opcija Auto kad je odabrana radit će to da nakon što preletimo navigacijsku točku, sustav će sam prebaciti na sljedeću. Suprotno bismo to morali ručno raditi, tako da nije loše imati to stalno uključeno. Time UFC. Odnosno tu daje nekakve dodatne opcije na ovom UFC panelu. Možemo recimo podesiti datum, što nema potrebe. Imamo ovaj elapsed time, to je nekakva štoperica. Imamo countdown, što je, on odbrojava vrijeme 6 minuta unatrag. Jasno to vidimo na head-up displayu, ako stisnemo enter vrijeme će se početi odbrojavati. Možemo ga ugasiti s ovime. Ovo je Zulu vrijeme ili lokalno vrijeme. Lokalno vrijeme je trenutno vrijeme u ovoj vremenskoj zoni, a Zulu vrijeme je zapravo vrijeme na 0. meridijanu. To je nešto što se koristi u vojnim operacijama kao nekakva referenca. Jer vojne operacije vrlo često djeluju na globalnoj razini i onda jedan avion može proći kroz nekoliko vremenskih zona na svojem putu, pa onda to bi moglo doći do konfuzije, zato se koristi to Zulu vrijeme kao nekakva referenca. Isključit ćemo ovu opciju. Ovo je opcija Sensors koja trenutno nije aktivna. Ona bi omogućavala prikaz recimo ciljeva koje otkrije radar na ovom HSI-u. Imamo opciju Heading Select, što možemo raditi sa ovim ovdje prekidačem. I sad to vidimo da se ovaj simbol miče. Također ga možemo unijeti i kroz ovo HSL recimo 90. Sad je odabrali smo heading odnosno smjer od 90 stupnjeva. To se može koristiti kod nekih modova autopilota. Ovo ACL i VEC su modovi koji ne funkcioniraju. Ovo ovdje je takan, to smo već vidjeli malo prije. Ovo je ILS također. A ova opcija mod, ona sad tu još ima nekakve dodatne modove prikaza. Ovaj track up, to je ovaj standardni mod gdje nam je avion u sredini. Zatim imamo north up, gdje pokazuje uvijek sjever prema gore. Avion, ovisno o tome u kojem smjeru je okrenut. Zatim imamo mogućnost isključivanja mape, to vrijedi za ovaj donji ekran. I imamo još ovaj decenter, što znači da avion nije na sredini nego na dnu. Postoji još ova opcija slew koja trenutno nije implementirana. Možemo pomoću TDC kontrolera kontrolirati mapu. Znači vratimo na ovaj track up. Rekli smo da ćemo se vratiti na opciju data koja je ovdje gore. I sad tu imamo za početak AC, znači aircraft, to je naš avion. Pokazuje nam našu trenutnu poziciju, geografsku poziciju, brzina vjetra, vjetra trenutno nema, ovo bi bio smjer vjetra da ga ima. Ovo je magnetska varijacija, odnosno odstupanje, razlika između pravog sjevera i magnetnog sjevera. Ovo je greška GPS sustava, odnosno odstupanje horizontalno vertikalno, 15 stopa, 7 stopa, ovo je GPS vrijeme. Ova opcija nije simulirana. Ovom opcijom ovdje biramo želimo li da nam se na head-up displayu prikazuje magnetni smjer ili stvarni smjer.
pravilu koristimo magnetni, ovaj stvarni može biti koristan ako operiramo na nekakvoj, ako se nalazimo na nekakvoj lokaciji koja je jako, jako sjeverno. Ovdje biramo između dva različita prikaza, znači da li su, ovo su decimalne minute, stupnjeve minute i decimalna vrijednost minuta ili minute i sekunde. Terrain Warning System, ovo je sustav koji nas upozorava kad smo preblizu tlu, možemo ga isključiti ako želimo. Ovo su upozorenja ako se spustimo ispod neke visine, možemo unijeti, recimo radar je trenutno podešio na 0. Ako ga odaberemo, onda možemo pomoću UFC unijeti, recimo, ne znam, 100 stopa. Evo sad je radar na 100 stopa, barometarski možemo podesiti na, recimo, 3000. I ove tu opcije, mislim da nijedna nije aktivna od njih. Zatim sljedeća stvar koju možemo birati je waypoint, odnosno navigacijska točka. Pokazujemo neke dodatne podatke o samoj navigacijskoj točki. Znači njena trenutna geografska lokacija, odabrana je točka 1. Ovo su podaci o mrežama, o visini. Ovo je offset, znači za svaku točku možemo podesiti još nekakvu točku odmaka. To se može koristiti, recimo, ako je ta točka ona na kojoj se nalazi meta, pa onda tu offset točku koristimo kao nekakvu orijentaciju ili sa koje, recimo, krećemo u napad. Time on target bi bila opcija koju možemo koristiti ako želimo do neke točke, odnosno mete, doći u točno određenom trenutku, znači u točno određenoj sekundi. To ćemo pokriti u jednom drugom videu. Ovo je sekvenca navigacijskih točaka, znači trenutno imamo odabrane točke od 0 do 4. Ovo je nešto što nije implementirano. S ovime naravno biramo navigacijske točke. Ove stvari, flap, overfly, mislim da ne postoje. S ovim bismo se vratili u glavni meni. Opcija Precise može povećati preciznost prikaza konkretne geografske lokacije. Ako odaberemo ovu opciju Sequence UFC, onda nam se tu otvaraju nekakve dodatne mogućnosti za mijenjanje ove sekvence. Sad tu možemo dodavati nekakve dodatne navigacijske točke, možemo ubacivati dodatne navigacijske točke između. Recimo da želimo ubaciti još jednu navigacijsku točku iza četvorke. Doći ćemo prvo na točku 4, zatim ćemo odabrati ovaj ako već nismo. Onda ćemo odabrati opciju INS, odnosno Insert. Vidimo da je označena i sada unesemo broj, odnosno oznaku točke, zvaće se 5 i evo sada se tu pojavila i petica. Ako želimo možemo ju izbrisati sa opcijom del, 5, enter, evo nema je. Ove opcije odnose se na navigaciju time on target, odnosno ovo što sam malo prije spomenuo, ako želimo na nekoj točki biti u točno određeno vrijeme, ali to nećemo sada precizno pokrivati. Air-to-air waypoint, ova opcija znači da jednu točku možemo proglasiti takozvanim bullseyeem. Bullseye je nekakva proizvoljna referentna točka koja se definira kod nekakvih borbenih misija. Možemo je vidjeti i na mapi, ona se uvijek, evo, podešena je ovdje. Čemu to služi? Služi da olakša nekakvu referencu i snalaženje u prostoru za sve sudionike misije. Recimo da otkrijemo nekakve protivničke avione i sad ako javimo koji je njihov položaj u odnosu na našu poziciju, onda to možda neće baš svima biti jako
jasno, jer možda ne znaju gdje smo mi točno, ali ako javimo položaj u odnosu na bullseye, recimo da su, ne znam, jugoistočno od bullseya 50 milja, onda svi mogu si to puno lakše predočiti. GPS i SLU nisu funkcionalni. S ovom opcijom UFC otvaraju nam se mogućnosti unosa podataka o određenim navigacijskim točkama ako su nove ili mijenjanjem postojećih. Prvo ćemo recimo dodati točku broj 5, znači vratit ćemo se ovdje na sequence, zato ćemo staviti insert 5, enter. Sada odaberemo točku 5, vidimo da je prazna, zatim idemo na UFC. Evo recimo da želimo da nam točka bude ovaj Aerodrom Jean Airport. Možemo zapisati ove koordinate koje vidimo gore lijevo. Vidimo i nadmorsku visinu 2824 stopa. Odaberem UFC još jedan put, nakon toga position. Znači prvo sjever, N, nakon toga 3, 5, 4, 6, 0, 9. Enter, vidimo da je ovdje vrijednost. Zatim idemo na west, pa 1, 1, 5, 1, 9, 4, 6, enter. I sad još možemo unijeti elevaciju. Odabrat ćemo stope i 2, 8, 2, 4. Evo, ti podaci su sada uneseni. Kada se vratimo ovdje, vidimo da je točka 5 tu negdje iza nas. Ovdje je točka 5 i udaljena je 30 nautičkih milja. E sad, kako konkretno slijedimo ove navigacijske točke, to je relativno jednostavno. Vidimo sekvencu. Odabrat ćemo za početak točku 1. Postavili smo u automatski položaj, već smo usmjereni na nju. Puštamo aktivnu pauzu, malo ćemo ubrzati. Ovdje se vidi da je točka udaljena 12,5 milja. Pošto smo u automatskom modu, čime preletimo, sustav će automatski prebaciti na točku broj 2. Što se dogodilo sada, znači skrećemo u lijevo. Evo, kada ova vertikalna crtica dođe ispod ovog trokutića, onda smo poravnati i letimo prema točki 2 koja je trenutno udaljena oko 11 milja. Da vidimo, ima oznaku W2, odnosno waypoint 2. To je osnovi sva mudrost. Što se tiče INS navigacije i navigacijskih točaka, GPS navigacija, nju nismo previše spominjali, s njom nema neke prevelike manipulacije, u osnovi ona služi prvenstveno zato da ažurira ovaj ANS, odnosno korigira nekakva odstupanja i služi recimo kod upotrebe GPS vođenih oružja, kao što je recimo bomba JDAM. Toliko o navigaciji. Ako vam se video svidio, ako je bio koristan, svakako kliknite na gumb like. Pratite nas i na Facebooku i na Instagramu, slobodno komentirajte, pretplatite se ako još niste i nastavite pratiti kanal Showtime 112.